znači postaje prometne policije Bjelovar da bi našim vozačima bicikla olakšala prometovanje našim gradom, jer znamo i sami da smo u ovoga velikom nedostatku biciklističkih staza u gradu Bjelovaru. Odlučili smo zajedno sa gradom Bjelovarom označiti naše biciklističke staze ovom crvenom bojom. Staze su označene na mjestima, odnosno na raskrižjima gdje postoji veća opasnost za same bicikliste, pa tako i za vozače osobnih automobila. Prilikom nekakvih skretanja i pravovremenog uočavanja samih biciklista na našim prometnicama. Crvena traka preko ceste znači da se bicikli mogu provest, odnosno vozači bicikla se mogu prevest na vlastitom biciklu bez silaženja, ali pod uvjetom, tamo svugdje gdje je ocrtan trokut, oni se moraju zaustaviti i propustiti vozače automobila, da prođu cestom. Ista stvar, prilikom nailaska na cestu s pređošću prolaska za vozače automobila, bilo gdje je trokut, dužni smo se zaustaviti, propustiti sva vozila koja se prometuju cestom i dalje, na biciklu mogu nastaviti vožnju dalje. To se smijete voziti, po crvenoj. E sada problem je s time da nisu svi vozači bicikla, ujedno i vozači automobila, da li poznaju prometne propise? Pa iz mog iskustva i ovo ljeto, što smo dijelili naše letke baš u cilju da našim građanima objasnimo što znače ove naše trake i trokuti. Na sreću većina građana pozna naše propise. Neki su možda malo zaboravili, trebali bi ih podsjetiti, ali tu se trudimo našim preventivnim aktivnostima obavijestiti vozače što točno znači taj crveni trokut na crvenoj stazi.